Kada se donose poslovne odluke, ne razmišlja se o nagradama i priznanjima. Međutim, zlatna kuna u rukama potvrda je da su odluke bile ispravne. Mene malo iznenadilo, pošto kao firma u ovom opsegu ne radimo tako dugo, ali u svakom slučaju izrazito smo ugodno iznenađeni i zahvalni. Industro Remont postoji već 30 godina, bavi se proizvodnjom čeličnih konstrukcija i tlačne opreme te remontima u industriji. Najveću promjenu u poslovanju ova tvrtka doživjela je upravo u najizazovnije vrijeme. Firma je osnovana 1993. godine, znači nagodno slavi, ima proslavu obljetnicu 30 godina postojanja. To je bila jedna manja firmica od cirka 3 do 10 ljudi, ovisno kako koje. Međutim, prije 2 godine smo mi tu firmu preuzeli i sad firma trenutno broji oko 120 zaposlenih. I promet je ove godine bi trebao biti negdje blizu 50 milijuna kuna. Da se upravo u najtežim vremenima pokaže tko su najbolji, potvrđuju i iz Đura Đaković montaže, koja već dugi niz godina ne silazi s popisa najuspješnijih u Brodsko-posavskoj županiji. Unatoč oštroj konkurenciji, nagrada za najbolje veliko trgovačko društvo 2021. pripala je upravo njima. Potvrda je da nešto dobro radimo, pogotovo ako se to odnosi na prošlu godinu gdje je bila jako izazovna godina, gdje smo znali da je jako je puno problema bilo na globalnoj razini, prvenstveno na COVID mislimo, gdje su bila brojna ograničenja, ali evo mi kao firma, uključujući mene na čelu, smo to prepoznali kao priliku, ne kao problem i evo to je sama ova garancija da smo dobili zlatnu kunu za velika trgovačka društva. Poslovnim rezultatima prošle, ali i ove godine, navode s obzirom na okolnosti, mogu biti zadovoljni. Prošla godina je bila dosta bolja, prvenstveno mislim po prometu, po ulazu ugovora, s tim da je i ova godina je dosta dobra, nije kao prošla, ali znači promet ili ova prodaja nije jedini efekt koji je garancija za uspjeh. Neće biti na razini prošle godine, ali kad se uzme sve u obzir, uz sve ove rizike i rat, bit će dosta dobro i ova godina. Ako pričamo o konkretnim prihodima... Prošle godine su bilo preko 500 miliona, znači ove godine će biti nešto manje. No prihodi nisu jedini kriterij kojim se Hrvatska gospodarska komora vodi prilikom dodjeljivanja plakete Zlatna kuna. Ima 21 parametar, gleda se od prihoda, dobiti, zapošljavanja i jedan od najvažnijih kriterija koji smo novi uveli, to je visina osobnih dohodaka, prosječna visina osobnog dohodka u toj tvrtci. Znači ako je dobro poslovanje, velik ostatak, a niski osobni dohodci, te su firme isključene iz natjecanja. Uz montažu i Industro Remont nagrađena je i tvrtka Spiroflex u kategoriji srednjih poduzeća. Tradicionalno HGK dodjeljuje i priznanja za dugogodišnje uspješno poslovanje te doprinos hrvatskom gospodarstvu. Dobili su ih za 30 godina poslovanja Delta Color, Merkur veterinarska ambulanta Matković d.o.o. te Industrijsko-obrtnička škola u Novoj Gradiški za 135 i Tehnička škola u Slavonskom Brodu za 75 godina djelovanja. Ova nagrada danas je zaista posebna, meni iz dva razloga. Prva je zato što Tehnička škola postoji i uspješno postoji 75 godina, ali ono što nas veže sa tim našim gospodarstvom i sa poduzetnicima koji su danas ovdje također primili nagrade je da mi kao i oni zbilja djelujemo u onom okviru koliko mi to možemo, jer smo zaista dužni tim našim prije svega učenicima, a posljedično i gospodarstvenicima da im damo kompetentnog čovjeka koji čim prije može biti spreman raditi poslove koje njima trebaju. U Brodsko-posavskoj županiji 2021. poslovala je 1981 tvrtka, a sve one ostvarile su ukupne prihode od 11,1 milijardu kuna, što je povećanje za više od 10% u odnosu na godinu prije.